Za Marsovnjev je protiv Varaždina najvažnija druga pobjeda u sezoni i nova tri boda, s kojima su bijelo-crni na ljestvici sada na petom mjestu, te imaju samo tri boda manje od vodećih Blska iz Bijelog Brda i Bjelovara. Utakmica protiv nadarenih i mladih Varaždinaca brzo će se zaboraviti, te se samo pišu bodovi. Nakon susreta toga je bio svjestan i trener domaćih Miroslav Buljan, koji ne može biti zadovoljan sigurno svoje momčadi. Jedini svjetli trenutak dogodio se u 39. minuti, kada je Zvonimir Olić dobro prošao s lijeve strane, idealno ubacio pred gol, lopta je došla do Hrvoja Mišića, koji se namjestio i neobranjivo pogodio pokraj Valentića za 1-0. Mislim da je igra za brzi zaborav. Igra je bila bez boje, okusa i mirisa. Mislim da je ekipa Varaždina pokazala cijelo vrijeme kako se drži posjed lopte, kako se igra kombinatorno, kako se igra jednostavno, kako se igra od noge do noge. Mi smo se cijelu utakmicu patili, cijelu utakmicu mučili. Jednostavno, ovo je naša najlošija utakmica do sada, od ove četiri utakmice koje smo odigrali, ali ostaju bodovi. U prvom poluvremenu u kojem su bijelo-crni postigli pogodak, više od igre imao je Varaždin. Gosti su bili rastrčaniji i opasniji, te su imali nekoliko pokušaja preko Čeke, Posaveca i Šestaka, koji su uglavnom završavali pokraj vrlo dobro Gavrića. Vidjelo se da Varaždincima nedostaje završnica i pravi napadač, a sreća je da za njih protiv Marsonije nije igrao njihov najbolji igrač, napadač Ivanović. U nastavku Buljan iz igre izvodi Perkovića i Mirkovića, a uvodi Trepšića i Jagića, te se nešto u igri Marsonije počelo mijenjati na bolje. Međutim, do prve i prave prigode došli su gosti, kada je u 47. minuti iskusni Režić šutirao iz slobodnog udarca, ali je Gavrić dobro obranio. Na drugoj strani je Kljajić u 53. minuti pred golom, ali je na ubačaj Ergotića za malo promašio okvir gola. Od 66. minute Varaždin je imao igrača manje, budući je Sambolec dobio drugi žuti, odnosno crveni karton. Međutim, to se na terenu nije vidjelo, budući su gosti stalno bili u posjedu lopte, te su ih domaći ostavljali nečuvane. Tako je u 74. minuti Kuhta imao veliku prigodu za poravnanje, ali je Gavrić spasio Brođane. Mogao je u 77. minuti Trepšić povećati vodstvo Marsonije na 2-0 nakon proigravanja Mioća, ali je šutirao točno u Valentića. Pred kraj susreta u 88. minuti je iz igre zbog izravnog crvenog kartona morao domaći mladi igrač Jagić, ali to se do kraja nije odrazilo na konačan rezultat. Pa jako je teško, mogu reći, ali slatka pobjeda 1-0, što se kaže. Bilo je teško i momci svaka čast, gosti odlični. Mi isto, ono, borili smo se, pružili smo sve najbolje od sebe, ali bilo je dovoljno to se za pobjeda 1-0. Pa bilo je jako, oni, što se kaže, okomitih lopti dubinskih i tu su, ono, išli su u prostor cijelo vrijeme i mi smo, ono, bilo je posla, ali što se mora, nije teško. Danas je bila jako, jako dobra utakmica, vi Marsonija ste jako dobra momčad. Organizirana, kvalitetna, vidi se da imate par pojedinaca koji mogu igrati na vrhunskom nivou nogomet. Tako reći, iz jedne vaše neke šanse, polušanse, ja moram reći, postigli ste taj zgoditak i zasluženo i sretno pobijedili. Međutim, mi smo imali posjed lopte, imali smo svoje šanse i prilike, nismo zabili i to vam je to i na kraju vi zasluženo nosite tri boda. U sljedećem petom kolu Marsonija će u nedjelju na teško gostovanje u Bijelo Brdo kod vodeće ekipe prvenstva Brska.